Zdravo svima, dobrodošli opet na naš kanal. Danas ću vam pokazati kako ispraviti vrat ili posturu vrata. Znači, vi ste većinom ljudi vidjeli kako ode ovako. Znači, vrat im ispušten, nije ravan. A evo kako je kod mene. Znači, ja se ne trudim jer ima ovakav vrat. E, upravo današnji video ću vam pokazati kako da ga ispravite. Znači, bitno je da vam je nešto iza leđa i da je čvrsto, da se ne pomjera. Kao na primjer na vratima. Znači, stanete u zid, ispravite sve i nemojte glavu ni napred ni nazad, nego skroz iza. Znači, stavite ovako i spustite vrat. I tako držite 15 sekundi i radite 3 do 4 serija. Radite 4-5 dana i sigurno ćete da osjećate bol u ovom od dijelu. To znači da nije vrat ispravljen, ali ako više ne osjetite, to je znak da vas ne boli vrat i da, naravno, vam je ispravljen. Znači, radite 4 do 5 dana, 3 do 4 serije i 15 sekundi i vidjet ćete kako će vam se vrat da ispravi. I ljudi, to je bilo to za ovaj video. Nadam se da vam se svidio. Ostavite like, komentar, subscribe, posjetite našu Instagram stranicu, posjetite narodno meni želju. I to je to. Pozdrav!